svetoga. Milost gospodina našega Isusa Hrista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima nama. Tako da ću sestre, da vas je pustio pozdravlja na početku ove svete mise koju prikazujemo za pokojne redatelje. Molimo se i sjećamo mi i izve žrtve i uključujemo sve druge hranitelje u našu molitvu Isusovu nekravenu žrtvu. Molimo i za njihove obitelji, za snagu i ustrajnost na životnom putu. Nema većeg ljubavi da tko svoj život dadne za druge. Najljepši je to dar i Bog molitva. Danas crkva slavi jednu veliku sveticu. Svetu Editu Štajn, jednu životku, koja je u svome životu najprije odvojila se u židovstvu i odjednom odlutala svoje vjere. Ali je u 26. godini, kada je sve uspjehe u znanosti, kao profesorica, kao ne znam sve što je se moglo skupiti, skupila je 26. godine. I onda je doživjela obraćenje. I u 1942. godine u Auschwitzu je umrla kao časna sestra. Ali budući da je imala židovsko porijeklo, stavili su i nju u plinsku komoru i ubili. Ima jedna njezina zanimljiva rečenica, koja može svima nama posebno danas biti jedan lijepi poticaj, snaga i obrana. Ona kaže svojoj jednoj časnoj sestri ovako: neće nas spasiti ljudska aktivnost, nego jedino muka Isusa Hrista. Moja je želja sudjelovati. Nema ljepše rečenice. Vrlo jednostavno, evanđelje. Žao ti je sve u životu što činiš, ako činiš bez Boga. Braćo i sestre, moleći za dušu svoj dragi pokojni, molimo da u svom životu sve što činimo, činimo zajedno s Bogom, jer samo tako možemo doći do nebeskog kraljestva. Pokajmo se za svoje grijehe. Ispovijedam se. Pošalji ljude po jednog čovjeka iz svoje ima kraljevstvo